Mnogo dobrih tema i priča pokreću i kolege u drugim emisijama informativnog programa. Jednu takvu prenosimo iz Hrvatske uživo. Kolegica Andreja Buća postavila je za zdravlje naše djece prilično važno pitanje. Ima li u mlijeku koje pijemo štetnog hormona rasta? Taj hormon zabranjen u Europskoj uniji, ali u Americi i nekim drugim zemljama nije. Naši mljekari i nadzorna tijela tvrde da ga kod nas nema, ali možemo im vjerovati samo na lijepe oči. U Hrvatskoj se testiranje mlijeka na hormon rasta uopće ne provode. Krava daje mlijeko samo nakon što se oteli, i to 3 litre na dan. Da bi se povećala proizvodnja, a time i zarada, navodno im se daje genetički modificiran hormon rasta somatotropin. On potiče jetru da proizvodi IGF-1, inzulinu sličan faktor rasta, a farmeri tako dobivaju 20% više mlijeka. Davanjem toga hormona rasta povećava se količina, odnosno koncentracija IGF-a, insulin growth faktora u mlijeku, za koje je dokazano da ima mitogeno djelovanje, odnosno pokusima na životinjama da povećava učestalost određenih karcinoma, prvenstveno dojki, debelog crijeva itd. Dokazano je da danas djevojčice vrlo ranije ulaze u pubertet, i ne samo djevojčice nego i dječaci. Zato Amerika mlijeko i mliječne prerađevine ne smije izvoziti u Europu, koja je uz Novi Zeland, Kanadu i Japan zabranila primjenu hormona rasta. Gdje smo mi u toj priči? Na prijemu mlijeka radi se analiza mikrobiološke kvalitete mlijeka, eventualno prisustvo antibiotika i sve što pravilnici o kvaliteti mlijeka zahtijevaju. Ulaskom Hrvatske u Europsku uniju još će se neke dodatne analize morati u mlijeku određivati. To su analize teških metala, prisutnosti pesticida, dioksina recimo u mlijeku, furana i tako dalje. Znači da sada zapravo ne znamo je li toga ima u mlijeku ili nema? Za sada se te kontrole ne određuju. Što se tiče hormona rasta, ima li ga u mlijeku? Ne, nikako. Šta je sa hormonom rasta? Da li se da li postoje nekakva analiza u Hrvatskoj ili još uvijek i to nemamo? Analize se za sada ne provode u Republici Hrvatskoj. Ako se analize ne provode, kako možemo biti sigurni da u mlijeku nema hormona rasta, dioksina, teških metala, pesticida? Nikako. Mlijeko mnogi znanstvenici povezuju s nizom problema, uključujući akne, anemiju, artritis, alergije, nećete vjerovati, ali i s osteoporozom, jer naše kosti vole alkalno, a mlijeko je kao i svi proteini acidno. Ako pijemo dosta mlijeka, mi stvaramo kiselu sredinu u našem tijelu i netko taj višak treba da na neki način neutralizira. I višak, znači, koji neutralizira je upravo kalcij koji se otpušta iz kostiju. Zato se vrlo često kaže i ja vrlo često ponavljam da kada smo stariji, mlijeko i nije broj 1 izbor za naše jake kosti. Bili tele kojem je prvotno namijenjeno kravlje mlijeko okusilo tekućinu iz ove čaše. Mlijeko koje nam nudi mliječna industrija i ono kojim krava doji svoje mlado nemaju mnogo toga zajedničkog. Piti ili ne piti, pitanje je sad.